Bog svima, dobro nam došli. Pitanje i odgovori danas i kao što vidite na skrinu, pitanje Božja slava svjetluca? Što? Da. Nažalost, neki crkvi, kad oni imaju njihovu službu nedjeljom, oni kaže da Bog, Božja slava, silazi s krova, Božja slava svjetluca. Kao glitter silazi. To je Božja slava. I oni su postirali na YouTube-u njihovu službu gdje oni kažu da Božja slava silazi kao svjetluca u crkvi. I ljudi slikaju. Božja slava, Božja slava, Božja slava. To je potpuno protiv Božje riječi. Knjiga Izlaska, 33. poglavlje, Mojsija je htio vidjeti Božju slavu. I mi čitamo 18. stih, tad on zamoli, daj mi da ugledam tvoju slavu. Bog mu je rekao, 20. stih, moje lice ne možeš ugledati, ni jedan me čovjek ne može vidjeti i ostati živ. Tu na zemlji mi, grešnici, čak spašeni grešnici, kao kršćani, ne možemo vidjeti Božju slavu tu na zemlji. Čak Božja slava svjetluca. Nijedan čovjek, kao što Bog je rekao Mojsiju, nijedan čovjek može preživjeti. Taj dan na nebu, prva Ivanova, mi čitamo, trećeg poglavlje, Ivan je rekao, vidite kakvu nam je ljubav dao Otac, mi se zovemo djeca Božja. I jesmo. Zato svijet ne poznaje nas, jer ne poznaje njega. Ljubljeni. Sad smo djeca Božja. Sad, na zemlji, kao kršćani. Sad smo djeca Božja. I još se ne pokaza što ćemo biti. Taj dan mi ćemo biti kristoliki. Sad smo djeca Božja i još se ne pokaza što ćemo biti. Ali znamo, kad se pokaže da ćemo mu biti slični, jer ćemo ga vidjeti kao što jest. Ne tu na zemlji, nego taj dan kad smo na nebu, kad smo kristoliki, bez greha, bez smrti, i kad onda možemo vidjeti Kristovu slavu. Ali prije toga, nijedan čovjek ne može preživjeti. Otkrivenje, prvog poglavlje, kad Ivan apostol Ivan, dok je bio na Patmosu, on je imao viziju. Vizija Krista, nakon što Krist je uzašao na nebo. I mi vidimo kada Ivan je imao tu viziju Krista. 17. stih. I kad ga vidje, padao do njegovi nogu kao mrtav. Možemo vidjeti Božju slavu ne u potpunosti, ali možemo vidjeti Božje atribute. Bog je ljubav, Bog je pravedan, Bog je stvoritelj, otkupitelj, Bog je sve znajuć, sve moguć, sve prisutan. Možemo vidjeti preko Božje riječi, Božje atribute, neke. Ali ne možemo vidjeti Božju slavu u potpunosti dok smo tu na zemlji. I kada više i više razumijemo o Bogu, onda mi imamo malu sliku Božje slave. I naravno, padimo, ne kao mrtvi ljudi, nego želimo ga slaviti. Ne. Ej, Božja slava svjetluca! Možemo dati Bogu slavu zbog toga što Bog je pravedan, Bog je ljubav, Bog je stvoritelj, Bog je otkupitelj, Bog je milostiv, Bog je strpljiv i tako dalje. So možemo vidjeti neke atribute Boga. Ali taj dan, kad smo na nebu, mi ćemo vidjeti Bogu. Mi ćemo vidjeti njegovu slavu. I nećemo umreti. Zbog toga što mi ćemo biti u vječnosti. I mi ćemo biti u slavi. I mi ćemo dati Bogu, Otac, Sin i Duh Sveti, slavu. Ali prije toga, kao Bog je rekao Mojsije, nijedan čovjek ne može me vidjeti i preživjeti. Ali danas, nažalost, više ja vidim. Čak tu na Floridi, dolje u Miami. Neke crkve tamo. Svaka nedjela. Mi smo vidjeli Božju slavu. O da, gdje? Svjetluca. I vi ste preživjeli? Da, čak smo ga slikali. Stvarno. Ne smijemo se igrati sa Božjom slavom. To je opasnost. Trebamo biti skromni, zahvalni. Da Bog nam je dao svoju riječ, gdje možemo vidjeti neke atribute Boga. I trebamo biti zadovoljni u tome za sad, dok smo na zemlji. I ne smijemo tražiti stvari što mi kažemo je, Božja slava. Možete zamisliti, Isus, savršen Bog čovjek, je? Druga osoba Svetoga Trojstva koji je postao tijelo. Ljudi nisu umrli dok su bili sa Isusom. Zašto? Njegova slava u tijelu. Nisu vidjeli Isusovu slavu u cijelosti. Nisu mogli. Čak Matej, 17. poglavlje, kad Petar i Ivan i Jakov, kad smo vidjeli, bili su na gori i Isus, mi čitamo, nakon 6 dana, uze Isus sa sobom Petra i Jakova i njegova brata Ivana i povede ih nasamo na visoku goru. Tada se preobrazi pred njima. Ne u potpunosti, samo su vidjeli malo više o Kristovoj slavi. I što se dogodilo? 6. stih. Oni su padali ničice vrlo uplašeni. Skoro su umreli. I samo su vidjeli samo malo više o Kristovoj slavi. I skoro su umreli. Poenta je taj dan na nebu ćemo vidjeti Kristovu slavu. I u vječnosti ćemo slaviti našeg Boga, Otac, Sin i Duh Sveti. Ali sada moramo biti zahvalni što imamo Božju riječ, da možemo vidjeti neke atribute Boga. I onda možemo mu dati slavu. Zbog toga što naš Bog je čudesan Bog, naš Bog je naš Spasitelj. Molim vas, nemojte tražiti znakov i druge stvari. Božja slava svjetluca. Vrlo je to opasno. Aj dan na nebu, onda ćemo ga vidjeti. I prije toga, ono što Bog nam kaže o sebi, možemo ga slaviti. Amen.